Znate li ko je pobednik Elite 7? Informacije iz spoljnog svijeta otkrile pravu istinu o triumfu. Samo jedan dan deli nas od finala najvećeg reality projekta na prostoru Balkana, a i širi. 13. jul je datum kada ćemo saznati ko je poneo laskavu titulu pobednika realitija koji je nasledio dobro poznatu zadrugu. Trenutno, 22 učesnika se bore za osvajanje ukupnog nagradnog fonda od 250.000 evra. Prva nagrada iznosi 100.000 evra, dok drugo, treće i četvrto mesto donose po 50.000 evra svakom od pobednika. Trenutno su, kako pišu domaći mediji, među favoritima starleta Maja Marinković, bivši borac Stanislav Krofak, ali tu je i Ivan Marinković, kao i bosansko-hercegovačka starleta Aneli Ahmić. Maja Marinković trenutno vodi na raznim anketa i to sa preko 30% šansi za pobedu, piše Telegraf.